Mnoge pacijentice u bolnici pitale da li bi ih mogla preuzeti u svojoj ordinaciji i veliki je bio interes kao prvo kroz te pacijentice koje sam ja susretala kroz te operacije što sam ih operirala, kroz porodiljstvo i znači same te pacijentice, onda odnos prema njima im se svidio i taj interes je bio veliki i onda sam se odlučila na taj pothvat. Uz naravno podršku obitelji i uz podršku profesorice Wagner Tereze koja me u tome jako podržava i koja mi omogućava da svoje pacijentice znači, vodim tamo ako treba koja operacija, ako treba poroditi ženu i tako. Inače, rođena Bečanka, međutim kao dijete sa 3-4 godine napuštate Beč, odlazite u Kraljevo Sutjesku gdje potječu vaši roditelji koji su također gastarbajteri, kako bi mi rekli. Evo malo o tom dijelu vašega života koji je ovako vrlo zanimljiv. Rođena sam u Beču, živjela sam tu do svoje 4. godine. Vratili smo se u Kraljevo Sutjesku i dole mi je bilo omogućeno jedno predivno djetinjstvo. Onda kad sam imala 15 godina, otac se vratio u Beč, opet u svoju tu firmu Lieferbeton, poslije došla moja obitelj. Ja sam tako imala lijep život da nisam htjela otići iz Sarajeva, ali me nažalost rat potjerao odozdo. Tako da sam medicinsku školu završila u Zagrebu, u Vinogradskoj školi i poslije toga sam došla svojim roditeljima u Beč da studiram medicinu, gdje sam je i onda završila ovdje na univerzitetu Bečkom. Da. Kako već to u medicinskoj praksi ide, trebalo je 4 godine onda još proći, kako bi to rekli, stažiranja. I to je ono vrijeme kada ste se vi praktično i odlučili specijalizirati ginekologiju. Što je to utjecalo da ste se baš upravo odlučili za taj poziv? Poslije studija sam bila 4,5 godine na specijalizaciji za doktora opće prakse. To se zove turnus ovdje u Beču. I kroz taj turnus morate proći sve moguće odjele, znači internu kirurgiju, ginekologiju, pedijatriju i tako. Od svih tih odjela najviše sam se osjećala u svom elementu na ginekologiji. Nakon 4 mjeseca kod profesora Filipa ja sam shvatila da je to ta oblast koja mene najviše privlači i gdje se najviše osjećam ispunjenom, da. Inače, ja sam, moram priznati, imao jednu predrasudu s obzirom na moje prijatelje, kolege. Mnogo je ginekologa, a puno manje ginekologinja, međutim, vi ste me razuvjerili i kazali da se to i sada i ovdje, pogotovo u Austriji, a i u Hrvatskoj mijenja. Mogu reći Bogu hvala. Sad kad odete, to je prije bila domena muška, ali sad kad odete, na primjer, na neke kongrese, tu su već 80% žena, ginekologa, mada u vodećim ovim funkcijama su još uvijek muškarci, profesori su više muškarci, ali i to idu polako žene kad su u nekom cilju, što ja nekako mislim da je prirodno i logično, da je jedna žena, možda je lakše doći jednoj ženi na takav jedan pregled koji nijednoj ženi nije jednostavan. Da, to je to povjerenje o kojem ste mi u uvodnom razgovoru ukazivali. Nekako i vi kao žena i vrlo dobro i sa te emocionalne strane i sa one ljudske koja je kod vas vrlo izražena, nekako već proživljeno znate kako se žena u tom trenutku osjeća.
Jako je bitno kao prvo ta empatija, jer kad dođete na primjer u OP salu i gospođa je u strahu nekom i oko nje su mnogi neki i njemački jezik i drugi neki jezici i strah i od toga i od neizvjesnosti što će se desiti. Bitno je prići toj ženi reći da će biti sve u redu. I to je taj neka ljudska strana, mada žene me ne vide, jer sam u maski, imam kapu, ali se sjete tog glasa i sjete se da je neko rekao bit će sve u redu. Ja ću vas operirati, ja sam doktorica Marinčić, da li je to na njemačkom ili na našem jeziku. Ako je na našem, onda je to veliki plus, jer onda se one smire kao da su, ne znam, to je neki poseban onda osjećaj za pacijentice. Pored stručnosti je bitno, po mom mišljenju, biti ljudski priči svakom pacijentu. Mi muškarci, što se tiče bolova, uvijek smo nekako vrlo nepovjerljivi prema onome što se već znanstveno dokazano, kako su ženski trudovi i porođaj nešto što je neopisivo bolno. Evo, vi iz iskustva i ono što proživljavate svaki dan, što nam možete o tome reći? Pa, kad dođu mi pacijentice na porod, nikad ne kažem neće vas boliti. Uvijek kažem kako jest. Ali da se treba zamisliti ishod te cijele priče. Da će tom doći kraj i da se zamisli to dijete malo u tom nekom svojoj kolicama kako izlazi iz bolnice. Znači da se u svoj toj boli treba ipak sabrati i skoncentrirati da taj porod i ta bol što prije prođe. Jer ako ona je skoncentrirana, ako nije pala u trans od tog cijelog bola, da taj ishod, ona i kroz taj bol, da to brže prolazi. I istina je da se to zaboravi, ne u tom trenutku, ali sigurno nakon 5-6 tjedana kao da to nije bilo. I to jest bol, ali to je isto jedan lijepi put koji prolazi jedna žena. A za bolove danas imaju mnoga, na primjer, epiduralna anestezija. Znači imaju stvari koje mogu se ženi pripomoći da se ublaži taj put. Ovdje u ordinaciji, kad su vam dolazile pacijentice, osjeti se jedna obiteljska atmosfera, vjerojatno ono što ste vi željeli postići osamostalivši se ovdje i otvorivši ordinaciju. Prošlo je nekoliko mjeseci od kako djelujete ovdje u 12. Bečkom Kotaru. Jeste li zadovoljni? Jesam, zadovoljna sam. Kad dođem iz bolnice Kaiser Franz Joseph Spital, to je jedna jako velika bolnica i tu ne mogu se toliko posvetiti svakoj pacijentici. Znači, ako je u ambulanti 20-30 pacijentica, ja ne mogu dati to vrijeme, ali se opet sve uradi što treba za tu pacijenticu. I zato kad dođem ovdje iz te bolnice, kad dođem ovdje, kao da dođem kući, znam da onda mogu s mirom se posvetiti nekome i sa nekim dobrim osjećajem i sa vremenom i te pacijentice u vezi sa mnom i što se tiče, ako imaju neki problem, kontaktiraju me ili telefonski ili preko e-maila. Inače, opis vašeg poslovanja ovdje u ordinaciji je dijapazon poslova izrazito opširan, praktično ne radite samo kirurške zahvate. Ne radim, u ovoj ordinaciji ovdje su normalne ginekološke pretrage, znači godišnje pretrage PAP, apštrih, onda trudničke praćenje trudnica, znači muta kind pas, to je znači što ovdje radim. Kao što sam rekla, ako postoji kakav problem, to onda radim sa pacijenticama u Kaiser Franz Joseph Spitalu. Tamo sam osnovala ambulantu uroginekološku, to je moja subspecijalizacija. To znači da sve žene koje imaju problema sa gubljenjem mokraće ili oko mokračnih kanala ili
kako se kaže na hrvatskom, prolaps. Ili, da, izlazak od rodnice, da preuzimam te svoje pacijentice onda u svojoj toj ambulanci koju sam ja sada organizirala u Kaiser Franz Joseph špitalu. I mogu reći da to jako dobro funkcionira. Srijedom imamo znači, tu ambulantu i sve pacijentice uroginekološki dijagnosticiramo i onda ako su potrebne operacije, kao što na primjer sve te moguće trakice, kao onda podizanje rodnice, operiranje što se tiče uroginekoloških operacija, to je moja subspecijalizacija. Isto tako operiramo onkološke pacijentice, laparoskopski isto. Ovdje ste u ordinaciji 2 dana, a ostatak ste u bolnici. Evo, gdje vas mogu vaše pacijentice gdje mogu pronaći, koja je adresa ordinacije i do kada radite? Dobro. Budući da sam u Kaiser Franz Joseph špitalu 40 sati, ne mogu si priuštiti da budem ovdje svaki dan i nisam mogla uzeti sve kasne. Što više to nije ni moguće, da imate ordinaciju, sve kase i plus bolnica. Tako da je moja ordinacija ovdje Wahlarzt ordinacion. To znači 40 sati u bolnici i 2 dana ovdje fiksna. To je znači utorak i srijeda od 2 do 8 sati navečer. Termini su telefonski ili preko moje web sajte. Možete pogledati na ginela.at, moju web sajte, ili preko maila ordinacion.ginela.at. Ja. Inače, lijep je i naziv ordinacije i on ima svoju povijest. Ginela kao ginekologija, a ela kao Ela. Jer Ela me svi zovu u Bosni, oni ne znaju da se zove Manuela. Inače, moram priznati da je ordinacija skladno, lijepo uređena. To su krasne pastelne boje, kao što sam već govorio vam, ali ono što me zadivilo da ste obratili pozornost i na sam logotip. Kad pogledaju naši gledatelji, to je ovako simbol leptira u trbuhu. Leptirići u trbuhu nas nekako podsjećaju na zaljubljenost i na sve to, ali i to je, jel tako, vrlo dobra pouka i poruka. To je jedan od simbola, zato što su žene su kao ljubav, žene su nositeljice života, ljubavi. A meni je leptir isto kao metamorfoza, žena koja se mijenja, znači mnogih oblika, a u svakom obliku je lijepa. I još znači u stomaku. Kako možemo upravo danas, u današnje vrijeme, rekli ste da je vrlo bitno to povjerenje koje pacijent ima prema svomu liječniku, pogotovo evo, prema ginekologu. Danas s kojim to bolestima, s kojim to pojavama se žene najčešće susreću i što je ono što u praksi vi možete potvrditi? Što je meni još nezamislivo, da je dosta i mladih žena zapostave te preglede, što bi trebalo, na primjer, 2 puta godišnje obaviti, taj pop-up štrih. 1,5 godinu sam u Kaiser Franz Joseph špitalu i ono što sam najčešće vidjela je karcinom grlića maternice. I to su najčešće osobe, nažalost, koje nisu dugo bile kod doktora, i to je karcinom koji se manifestira tek kad je kasno. A spriječiti se može kroz preglede godišnje. Znači, osobe od 20. do 70. godine trebale bi najmanje 2 puta godišnje doći da se uzme taj Krebsab štrih. To se najčešće vidi i mama karcinom.
a to je sada dobro uređeno, žene od 44. godine, od 45. godine dobivaju sada poziv da idu na mamografiju i ultrašal od prsa. Nekako gotovo da čovjek ne povjeruje da u jednoj Austriji, u civiliziranoj zemlji sa vrlo razvijenim zdravstvenim statusom, da neovisno o tome imamo ovakve pojave o kojima govorite, ne znam, da jedna tinejdžerka sa 17-18 godina tako neredovito dolazi kod ginekologa. Što im poručiti? Sa 17-18 godina dovoljno je, sretna sam ako bi jedan put došla godišnje. Čim osoba ulazi, znači dobija prvu menstruaciju ili ima odnose spolne, trebala bi dolaziti redovito na kontrolu. Čak i djevojčice koje se razvijaju, koje još nemaju odnose, koje su virgo, trebale bi doći, onda ima jedna druga vrsta pregleda. Ali i tu je bitno ako djevojčice imaju problema sa menstruacijom, ako tek još nisu dobro do 16. godine, dosta ti nekih nerazjašnjenih problema, znači ja dajem isto te Mädchen Sprechstunden, prvi dodir taj spolni odnos sa svojim prijateljem, kako se ponašati, što se tiče preventivnosti, zaštite, onda isto jako je bitno, preporučila bi svim tim curicama, čak i dečkima, da prime HPV impfung. I to je isto rasprostranjen na taj HPV virus koji prouzrokuje taj karcinom grlića maternice. I ne samo to, nego taj HPV virus, znači on ima puno tih podgrupa koje nisu samo zloćudne, one imaju te druge svoje podgrupe koje prave te ružne bradavice, na primjer, koje nikad se poslije ne mogu riješiti. Dovoljno je da djevojčica sa 9 godina dobiju taj HPV impfung. Od 9 do 12 se ne plaća, od 12 do 15 samo jedan dio novca, a onda poslije se mora plaćati cijeli iznos. Preporuča se isto za dječake od 9 godine da uzimaju taj HPV impfung. Kad ste već kod plaćanja, vjerojatno će zanimati naše gledateljice, s obzirom na privatnu i na ovaj izbor liječnika, kako ste ispomenuli, kako je to uređeno što se tiče doprinosa, plaćanja, pregleda i tako? Pregled se ovdje plaćaju direktno, dobija se jedna honorarna nota. U toj honorarnoj noti se napisati sve što sam uradila, znači svaki taj pregled, i sa tim se ide u njihovu osiguravajuću Krankenkasse i onda one dobivaju jedan izvjestan dio nazad. Ja. Evo, sa malo ovako težih tema možemo preći na nešto ovako lakše. Kako ste došli do naših novina, Krov Vijena vijesti i uopće do Krov Vijene, liječnica koja ovdje je već dugo godina, kao što ste nakazali, niste bili društveno angažirani, aktivni, neki drugi prioriteti su vam bili puno važniji, ali evo prošla zabava Krov Vijene, tu smo dogovorili i ovaj naš susret. Stvarno jako sam bila pozitivno iznenađena, bilo nam je predivno. To je bila ideja moje sestre Marije Rajić, pošto sam ja 5 godina sad bila u Lilienfeldu, to je jedno malo mjesto u Donjoj Austriji, i ona mi je rekla, dosta zatvora, dolaziš u Beč da sada živiš, a početak je idemo na tu proslavu. Pošto je ona već bila jedan put, 2 puta i čuli smo od svojih poznanika da su se uvijek dobro proveli. I da je glazba bila dobra i društvo i tako. Inače, kakvi su vam planovi u budućnosti? Imamo li još nekakvih iznenađenja ili nešto što bi trebalo istaknuti? Da,
U ovoj ordinaciji doće još jedan kolega koji će praviti organ screening. Onda planiram, pošto je ordinacija jako velika, da dolazi jedan urolog 2 puta tjedno i najvjerojatnije će doći isto jedan internista 1 puta tjedno. Ova cijela zgrada će biti kao jedan Erste Praxis. Dole je apoteka, ovdje je ginekologija i ako budu ti doktori koji će biti kod mene, onda je odmah na ovom katu doktor opće prakse. To je ono otprilike planovi za budućnost, a u mojoj ordinaciji imam i babicu Hebame Terezu Nepras koja radi zajedno sa mnom u Kaiser Franz Joseph špitalu. Ona prati svoje trudnice, znači prije poroda, za vrijeme poroda i poslije poroda. Vaše pacijentice, s obzirom na vaše podrijetlo i na vašu vrlo srdačnost u dočeku i u struci, pretpostavljam da su osobe s područja bivše Jugoslavije, čini mi se, kako ste naveli, 70% je praktično njih. Vjerojatno i ovaj razgovor će mnoge od njih zanimati. Što im možemo preporučiti? Vaša vrata su otvorena. Za svakog su vrata otvorena. Svako ko me treba pomoć, tu sam. Ako nisam ovdje u ordinaciji, onda sam u Kaiser Franz Joseph špitalu. Ja volim svoj posao i volim ljude i spremna sam pomoći koliko je u mojoj moći. Eto, to bi mogla preporučiti. Preporučila bi još da stvarno vode računa o sebi. Da je to jedan mali pregled koji mnogo može da pomogne.